Ćao svima, danas ću vam pokažem kako da vratite obrisane gadgete, Windows 7 gadgete. Znači, slučajno ste napravili uninstall nekog gadgeta, na primjer ovako ste uradili, znači, na primjer obrisali ste weather, znači napravili ste uninstall i na primjer ovdje Windows Media Center. I šta je potrebno da uradite? Znači, odete samo na start i u search upišete restore gadgets. I kao što vidite možete ovdje da kliknete ili jednostavno pritisnete Enter na tastaturi. I kao što vidite vratili su se gadgeti koji ste obrisali slučajno ili namjerno i to je to. Ćao, čao!